Lijep pozdrav svima, evo nas opet danas pričamo o jednoj temi koja je pomalo specifična, a o čemu se zapravo radi, pogledajte nakon intro. Mnogo puta sam došao u situaciju da me djevojka moja pita zašto ja i dalje igram igrica kao da sam dijete i slične stvari, pa onda tako pita mi mati, pita otac, nebitno, ali vjerujem da još takvih dosta ljudi ima, pa sam zbog toga odlučio da snimim klip u vezi te teme i zapravo šta je tu toliko, ajmo reći, zanimljivo i kada odrasteš da igraš se igrica. Korijen tog, ajmo reći, problema je da muškarci jednostavno vole da imaju svoj neki taj mir, svoju tu neku, što bi rekli, mirnu laticu gdje se mogu opustiti i da ni s kim ne komuniciraju, da se posvete samo jednoj stvari i to ih čini sretnim, opuštenim i nemaju potrebe da razmišljaju o bilo čemu drugom što ih muči kroz život. Naravno, u svom tome treba imati granicu i ne treba pretjerivati, pa imate situacije gdje ljudi previše se posvetiti tim igricama. Međutim, trebate biti isto tako svjesni činjenice da je nekima igranje igrica zapravo posao, pogotovo danas kada su moderne igrice postale jako popularne, kada su svima skoro dostupne, gdje imate velika svjetska prvenstva koja se održavaju u raznim nekim zemljama i gdje se uzmeju jako veliki novci, čak se pravi neki veliki timovi koji zapravo rade istu stvar kao i nogometni klubovi i ostali neki sportski klubovi, prave transfere između sebe za igrače koji igraju u njihovim timovima. Znači, jako ozbiljna je stvar u pitanju. Međutim, da se vratimo na to šta je to sa nama pojedincima koji se bavimo tim, odnosno koji volimo se igrati igrica. Da bismo to shvatili na neki način, trebamo biti svjesni činjenice da kroz historiju, ako gledamo zadnjih, ne znam, 50-100 godina, a vjerovatno i više možemo gledati, međutim za zadnjih 100 godina sigurno mogu potvrditi to da stariji ljudi, pa ti prvenstveno mislim muškarci, glave kuće, uvijek su imali tu neku svoju zanimaciju kojom su ubijali vrijeme, sa kojom se odvajali od stvarnosti i provodili vrijeme sa svojim istim takvim prijateljima koji su, na primjer, na isti način ubijali vrijeme. Šta tu spada? Tu spada da su uvijek kroz historiju se ljudi igrali neke igrice, tu bio je to šah, bio je to tavla, bio je to karte. Nebitno, ali isti je cilj bio da se ubije vrijeme, odnosno da se odmorimo od one stvarnosti koja nas svaki dan bombarduje raznim problema, pa od toga imamo neke porodične probleme, imamo poslovne probleme, razne neke druge probleme. Međutim, kada se igramo i ti igrica, društvenih, ajmo reći, sada su već to možda i nisu društvene igrice, ali poenta je ista da su to igre koje nam oduzmaju vrijeme. Za vrijeme tih igranja mi se ne bavimo ničim drugim, skoncentrisani smo samo na tu igru i ništa nam drugo nije bitno. I to toliki problem nije ni bio prije, stari su uvijek znali da će se igrati karti, da će se igrati šaha i to je sasvim danas postalo normalno i legalno da igrate, ne znam, šaha sa i 20, i sa 50, i sa 80 godina, sasvim je svejedno. Tako će isto biti za nekih 20, 30 godina ove igrice što se sada igraju na kompjuterima ili na konzolama, sasvim normalno i neće biti tako tabu tema i neće vas prozivati da ste kao djeca. Pored toga morate biti svjesni činjenice da te igrice prave zapravo odrasle ljudi. Nikada neće igrice praviti neki dječaci, neka djeca, u rijetkim slučajevima možda i hoće, ali poenta uvijek ista da se napravi igrica koja će biti zanimljiva što široj publici. U obzir treba uzeti isto tako da postoje igrice koje su napravljene za sve uzraste, a također imate igrice koje su napravljene samo za odrasle, što naravno onaj ko se malo bolje poznao igrice zna o čemu se radi. Naprije nije isto igrati GTA koji je zapravo za odrasle i nije isto igrati Super Mario koji je za sve odraste. Ne trebate nikada nikog osuđivati sa tim što neko se bavi time, što voli na taj način svoje slobodno vrijeme koristiti. Jer svako ima neki svoj ispušni ventil koji će koristiti da bi se odmakao od stvarnosti, da bi uživao u nekom trenutku gdje je samo on bitan, gdje se može posvetiti samo sebe na način da će igrati tu igricu bilo koju da navedemo. Tako neko će drugi, ne znam, baviti se pjevanjem, neko će se baviti šetanjem, neko biciklizmom, razni su neke stvari koji da se možemo baviti u slobodno vrijeme. A isto tako trebate biti svjesni toga da danas sutra ako se baš toliko posvetite nekoj popularnoj igrici, vrlo lako možete postati bogati na osnovu toga. Ako se udružite sa nekim ljudima koji isto tako razmišljaju i ako se krenete baviti profesionalno sa tim, vjerujem da nećete
da nećete se pokajati i da vas ljudi neće onda kasnije gledati kao da ste dijete, nego zapravo kao da je to vaš posao, kao svi drugi poslovi, samo samim tim što ćete vi voliti taj svoj posao u odnosu na one druge koji to radi. To bilo što se tiče ove teme, neki par stvari, moji zaključak, kako je sam sebi u glavi, kako bi rekao, protumačio, obrazložio i kako ja vidim svu tu temu oko toga da muškarci ne trebaju kao igrati igrice kada odrastu, kada se ožene, šta ja znam, kada djecu dobiju, nije bitno. A mi se vidimo u nekih narednih klipova, lijep pozdrav i pozdrav.